أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, sa njegovim imenom započinjemo i sa njegovim imenom završavamo. Njemu, njega na početku molimo da nam se smilije, da nas uputi na pravi put i da budemo od onih koji će njegove blagodati biti svjesni i biti zahvalimo na tim blagodatima. Salavat i selam, mir i spas, neka su na Allahu poslanike, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede, radeći dobra djela sve do sudnjega dana. Draga moja braćo i cijenjene sestre u din islamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima, riječima i djelima, prešutnim odobrenjima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, i onim hadisima koje zabilježi imam Buhari u svome sahihu. Stigli smo večeras do 921. hadisa kojeg ćemo ako Bog da u toku večerašnjeg predavanja pročitati. A prije nego što išta kažemo, ja vas zamolio sa jednom dovom ili fatihom, sjetimo i mama Buhari i čim hadisku zbirku čitamo. Ridvan lillahi ta'ala al-fatih. Kao i obično, ja uvijek imam običaj početi sa nekim kuranskim ajetom. Jer ono što počne, ako Bog da sa Allahovim govorom, u tome mora biti hajr. Da nam ako Bog da bude od koristi. Htio je početi sa jednim kuranskim principom, odnosno jednim sunnetom Božijim na zemlji. Uzvišeni gospodar, kada spominje Ibrahima, ali i salama, između ostalog, u 124. ajetu sure Al-Bekare kaže: a kada je Ibrahima gospodar njegov s nekoliko zapovjedi u iskušenje stavio, pa ih je on potpuno izvršio, Allah je tada kazao: učinit ću da ti budeš u vjeri uzor ljudima. Koje pravilo mi učimo iz ovog kuranskog ajeta, odnosno ovog dijela kuranskog ajeta? Da ti i ja, dragi vrati i cijenjena sestra, moramo nešto uraditi. Moramo dati nešto od sebe da bi nas gospodar nagradi. Ti moraš da naučiš za ispit da bi mogao da položiš ispit. Moraš da radiš cijeli mjesec da bi mogao platu da dobiješ. Nigdje se plata unaprijed ne daje. Tako. Ocjene se unaprijed ne dobijaju. Tako vidimo kroz ovaj primjer Ibrahim a.s. Gospodar ga na mnoga iskušenja stavlja. Mi znamo da je među najtežim iskušenjima, dakle Ibrahim a.s., da je on imao ta iskušenja. I kaže, kada je on zanimljivo u potpunosti izvršio sve, Allah uzvišeni mu govori: ja ću tebe učiniti uzorom onim ljudima koji su u vjeri. I mi danas kad pogledamo poslanike Božije, jedino se Ibrahim drži tu i kod kršćana, i kod Jevreja, i kod muslimana. I njega priznaju svi. I drže ga kao ocem, jel tako, vjeri, religiji, kako god hoćemo. Uzor je, dakle, svima. Kroz sve tri ove religije on je uzor. Ali Ibrahim je morao uraditi nešto da bi ga gospodar nagradio. I to je sunnetullah na zemlji. Upamtite to dobro. Da moramo prvo dati sve od sebe. Da uradimo ono što je u našoj moći. Ono što mi treba da uradimo. Kako bi nas gospoda naša gradi. Ja kada sam otišao prvi put na praksu u Ameriku, i jedan insan, on je sada na umri, on će se pronaći kada bude slušao, ako bude slušao predavanje. Kaže on meni, ja sam još tada bio student, kaže: hođa, što se ne ženiš? Pa rekao, ne mogu se ja, kako ću se ženiti, niti imam
ne znam, niti stalnu zaradu, niti zaposlenja, nemam ništa, mislim. Samo sam student. Kaže meni ovaj, on je tada spomenuo meni ovaj kuranski princip. I on je toliko duboko ostao uronjen u mene. I tek sam kasnije vidio da je on njega zaista iskreno kazao, sa srca. On kaže, nisam ni ja ništa imao. I kaže, kada sam uradio prvi korak, kada sam poduzeo ono što je do mene i uradio ono što je do mene, kaže, tada mi je Allah otvorio vrata svoje. Subhana. I mene cijeli taj Ramazan, dakle, ramazanska praksa, držala me to razmišljanje. To me na prvo večer, kad smo sjeli tako, mene pitao, jesi oženjen, nema, što se ne ženiš, pitam. I narednu godinu, s početka godine, ja sam odlučio da se ženim. Student sam, da. Nikakvi ja primanja ne javim. Ali sam imao nijet. Imao sam čistu namjer. I gospodar mi je dao jedno takvo iskušenje. E ovako, kao ono što bace uže, jel tako, pa se ti uhvatiš za to uže. Ja pred kraj te godine nekako, iza polovine, dobijam poziv da idem u Ameriku na 3 mjeseca. I ja to gledam kao neki šart. I ja sam odmah prihvatio taj poziv. Odmah sam ga vidio kao iskušenje to. Prihvatio sam i otišao sam, radio 3 mjeseca, uspio dovoljno sve da zaradim kako bi se mogao ženiti. Kada sam bio tamo, upoznao sam čovjeka koji mi je kazao gdje će živjeti. Ja kažem, naći neki stan, plaćat ću kiriju. Kaže, živjet ćeš u mom stanu, nećeš plaćati kiriju. Kada insan odluči nešto, dakle ovdje mnogo omladine ili tako koji nisu oženjeni, kada insan odluči da nešto uradi, ne treba naravno ni glavom kroz idić. Samo vjerujte mi, čist nije treba imati. Čistu namjer. Da ti sam sa sobom središ neke stvari, da kažeš ja to hoću. Pa ćeš onda vidjeti kako ti gospodar otvara vrata. To je nešto nevjerovatno. Ti kad imaš prozor na kraju neke sobe, sve što si dalje u tom prozoru sve manje vidiš. Kako mu se približavaš više, sve ti se vidi širi. Kad dođeš do prozora, najbolje vidiš. A tek kad izađeš napolje, ako izađeš kroz prozor, tek onda možeš svojim tijelom da osjetiš tu širinu koju si gledao do jučer noće. I ne samo to da će ti gospodar otvoriti tako vrata, nego će ti, ako Bog da, i tvoje dove da primi. Subhanallah. Pogledajmo iz kuranskih ajeta, molim vas. Večera sam ciljano učio ove kuranske ajete na jacije namazu. Uzvišeni gospodar u 129. ajetu, kada spominje kako Ibrahim i Ismail grade Kabu. I oni su je sagradili, dakle uradili su ono što je do njih. I onda dižu ruke i dove Allah. Allahu primi od nas ovo djelo. Ne možeš sjest pa reći Allahu primi od mene, pa onda se uhvatit posla. Ne ide tako. Gospodar je taj koji nas može da ucijenje. A ne može mi gospodara ucijenjivati. Da kažem Allahu daj ti meni, pa ću ja onda. Ne, sa Allahom se ne postupa tako. Nego Allah kaže hajde ti, pa ću ti ja dati. Allah neće iznevjeriti. On to na mnogo mjesta u Kur'anu kaže da je bilo naroda koji su iznevjerili ugovor sa Allahom. Allah nije iznevjerio. I nikada ga nije iznevjerio. Niti će ga ikada iznevjeriti. E do nas je koliko mi gospodaru vjerujemo. Kaže gospodar u kuranskom ajetu kada Ibrahim i Ismail uče dovu. Gospodaru naš, pošalji im poslanika jednog od njih. Pošalji im poslanika jednog od njih, koji će im ajete tvoje kazivati i knjizi i mudrosti učiti i koji će ih očistiti. Kažu Ibrahim i Ismail uče dovu Allah. To je 129. ajet sure Al-Bekare. Kroz 22 ajeta gospodar nam govori, mi smo vam jednog od vas kao poslanika poslali da vam ajete naše kazuje i da vas očisti i da vas knjizi i mudrosti poduči i da vas ono što niste znali nauči. Onako kako su tražili Ibrahim i Ismail, identično tako su dobili. Kada mi uradimo ono što je do nas, kada se mi damo koliko mi možemo. A Allah zna koliko mi možemo,
A i mi nekad znamo koliko mi možemo, zaista. Svako od nas. Onda će ti gospodar otvoriti vrata. Širom će ti vrata otvoriti. Pa će ti dati i više nego što si tražio. Ali onda budimo iskreni, dignimo ruke i dovimo svome gospodaru. Da nam on da, izlazi situacije u kojoj se nalazi. Ali upamtite uvijek, prvo djelo. Allahu poslanik da je ostao u pećini, da je primao objavu, ostao u pećini, ja i ti danas ne bi za gospodara znao. Da nije sišao u ljude, da nije radio, da se nije trudio, da nije Haman pa glavu izgubio. Gdje bi ja i ti danas bili? Zahvaljujući plemenitom gospodaru, njegove milosti, on je u naša srca spustio uputu. Pa mi smo Allahu na sećti. Mi njemu vjerujemo. Mi vjerujemo Allahu više nego sebi što vjerujemo. Ja vjerujem sebi. A neka znaš sam sebe, insan iznenadi. Ali gospodar je taj koji neće nikada iznevjeriti. On samo te može iznenaditi u pozitivnom smislu. A da te iznenadi u negativnom, to nije naš gospodar. I mi moramo gospodaru vjerovati. Ono što jedne prilike jedan insan kazao, citirao je Ilhamiju. Ilhamija ima svoj Ilmihal koji je pisao Arabicu. Kada tamo spominje imanski šart, amentu billahi, on ne kaže vjerujem u Boga, nego vjerujem Boga. Vjerujem Boga. Dakle, da vjeruješ i u njega, da on postoji, da on ima, da on jeste, ali da i vjeruješ njemu. Kroz sve ono što je gospodar kazao u Kur'anu, da mu ti vjeruješ. Da on ako je kazao da uradiš dobro, da će te Allah nagraditi desetorostruko za to, da mu ti vjeruješ. Kad je on kazao da ti udjeliš, a on će ti to namiriti. Pa čak ti više od toga dati. Da mu ti ja vjerujem. To gospodar hoće od nas. Ti kad imaš prijatelja, neku prijateljicu, koji te nikada nisu izdali, nikada nisu pronevjerili tvoje mane, ono tvoje, ti njemu uvijek vjeruješ. Pa možda je neko tamo pričao o njemu nešto, ali ti ne vjeruješ tome što priča možda. Jer ti njega znaš lično. Nikad te nije prevario. Uvijek si imao lijep odnos sa njim. Živio si možda sa njim. I ti jednostavno vjeruješ što je osa. A kako da ne vjerujemo gospodar koji nikada nikoga niti će ikada prevariti. Imajmo to na umu. Neka nam Ibrahim bude uzor, vjeri i primjer. Imajmo na umu da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je on dova poslanika Ibrahima. Poslanik Ibrahim dovi za njega. I Allah ga šalje među ljude. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je dova Ibrahima alejhi selam i Ismaila. I naravno je direktan je potomak njihov. Ali i njihova doba koju su oni učili plemenitom gospodaru. Večerašnji hadis koji nam je na redu, on je kratak, veoma kratak, ali sasvim ima jednu snažnu, ima snažnu jaku poruku. Imam Buhari ovo poglavlje naziva pri držanju hudbe imam se okreće svijetu, a svijet imamu. A kidalje smo poglavlju o džuma namazu. Kaže, pri držanju hutbe imam se okreće narodu, a narod se okreće imamu, odnosno onome koji drži hutbu. Pa Imam Buhari započinje sa sljedećom izjavom ovo poglavlje. Ibn Omer, odnosno Abdullah ibn Omer i Enes ibn Malik okretali su se imamu. Kada bi slušali hutbu, dakle, oni su se okretali imamu. Uzima njih dvojicu, dakle, kao, znamo da su oni, tako među ashabima, slovili za posebne primjere. Kao mladi ljudi, kao omladina. Znamo ko je bio Enes ibn Malik, da je bio za Allahov poslanika i Abdullah ibn Omer. Dakle, da vidimo da su među najmlađima i on njih uzima kao primjer. Oni kada bi sjedili, okrenuli bi se prema imamu i slušali bi hudbu. 921. hadis pričao nam je Muaz ibn Fedale i kazao da mu je prenio Hišam od Jahja, on od Hilala ibn Ebu Mejmune, kako je kazao da mu je pričao Ata ibn Jesar, da je čuo Ebu Sejda el-Hudrija radijallahu anhu gdje govori
vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana je sjeo na minber, a mi smo posjedali oko njega. To je hadis. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana je sjeo na minber, kaže Ebu Said, a mi smo posjedali oko njega. Dakle, jedan od suneta jeste kada se imam popne na minber ili kada drži predavanje, da se okrenemo prema njemu. Dakle, da budemo svojim licem okrenuti prema njemu. Islamski učenjaci su kazali da recimo u džamijama, ako su tako postavljene gdje je minber dolje dug, da oni iz prvog safa se neće okretati prema imamu direktno. Jer tada bi svoja leđa okrenuli kibli. Pa kaže, oni će ostati onako kako sjede, važno je da čuju hutbu. Dakle, Allahov poslanik, kaže Ebu Said, on bi popeo bi se na minber, a mi bi posjedali oko njega. I mi ćemo vidjeti u hadisima Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da on kada bi se obraćao ljudima, kada bi govorio ljudima, kada bi kazivao ljudima, to se posebno u predajama spominje taj detalj, kaže, okretao bi se cijelim tijelom svojim. Dakle, kada bi nekome govorio, ne bi se okrenuo samo glavom, ili kada bi ga neko zovnuo, ne bi se okrenuo samo glavom, nego bi cijelim svojim tijelom se okrenuo prema osobi. Ispoštovanja prema toj osobi. Imamo situaciju tako kada se sa nekim selamiš, pa ako te ne gleda u oči, nije ti baš lijepo. Ima neki ružan običaj, pa negdje ovako zvjerla kad se sela. Dobro ga malo stisnut, znaš. I ne puštat mu ruku dok te on ne pogleda. A imaš vid neki da se zna, mislim da mora biti kontakt očima kad se s nekim selamiš. I znamo kroz mnoge predaje da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako bi postupao sa onim odraslim ljudima, svojim prijateljima, najboljim, tako bi postupao i sa malom djecom. Dakle, i sa dječicom malom koja, i sa njima bi postupao na isti način. Dakle, stao bi sprem njega, okrenuo bi se cijelim tijelom, nekada i čučno, jeli, da dođeš u visinu djeteta. Kako bi ono osjetilo jednostavno tvoju ljubav i tvoje poštovanje. Jedan od suneta Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jeste osim to što se okrenemo nekome samo licem ovako, jeste da se svojim bićem cijelim okreneš prema čovjeku. Pa makar imali ovako predavanje, ili razgovor, ili neki savjet, ili bilo šta, ali da se predaš u to. Kad s nekim razgovaraš, kad s nekim pričaš. Svi volimo kad s nekim razgovaramo da nas čuju, a s druge strane moramo im biti oni koji će slušati drugi. Ali da imamo taj kontakt sa drugim ljudima. Uključiti naravno ako možemo i emociju u sve to. Kakav je odnos Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao prema svojim ashabima? Govori nam jedan slučaj kada Muavija dolazi njemu i kaže mu, Allahov poslaniče, ko ti je najdraži od ljudi? Allahov poslanik se nasmio i kaže Ebu Bekr. Kaže Muavija, ko je posle Ebu Bekra? Kaže on, Omer. Pa ko posle Omera? Pa on kaže, na redoslijed je Osman. Pa Alija. Pa kaže, nabrojao Allahov poslanik još nekoliko sahaba, Muavija onda prestao ispitivati. I Allahov poslanik sada njega pita, dobro, zašto si me to pitao? Pa kaže on, Allahov poslaniče, bojao sam se da neću biti na nekom ili zadnje mjesto, zato sam prestao da ispitujem. A pitao sam te, kaže, iz razloga što sam mislio da sam ti ja najdraži ashab. Kaže, Allahov poslanik, kako si to zaključio, na osnovu čega? Pa kaže, tako si uvijek se prema meni lijepo ponašao, uvijek sa mnom lijepo razgovarao, da sam ja mislio da sam ti ja najdraži. Subhanallah. A nema ga, dakle, poslanik nabraja ljude, nema mu avi još zadugo. Ali oni mislili da mu je najdraži. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom za svoga života se na čovjeka namrštio i okrenuo se. I gospodar ga u Kur'anu kori.
Subhana, zamislite. Abese wa tawalla. I nazvao suru po tom događaju. I prvi 10 i dio 11. ajeta po tome objavio gospodar. Da se uči do sudnjega dana. Da se Allaho poslani kada ga onaj slijepac jeli, povukao, on se okrenuo, namrštio se na njega i okrenuo se od njega. I gospodar ga kori. Ali pogledajte, kori ga u trećem licu. Kaže, on se namrštio i okrenuo se. Dakle, ne govori mu da se ti namrštio, ne govori direktno poslaniku. I znate kad se babo naljuti na dijete, pa hoće nešto da mu kaže, ali toliko je ljuda, neće njemu direktno da kaže. Nego kaže, mami, on su suprusi, reci mu, to je to. Ili reci joj, to je to. Imali smo ti slučajeva. Dakle, onda ti znaš koliko je stvari babo ljud na tebe. Da si nešto zglajzao, dobro. Pogledajte ovdje, gospodar kaže, namrštio se i okrenuo se. Neće direktno se ne obraća poslaniku. Njemu Džibril donosi sur, donosi mu objav. I na kraju mu kaže, ne valja tako. Ne valja tako postupati. Jer Allahov poslanik kasnije, kada bi toga slijepca vidio, kasnije mu je bio onaj, i mu jezin, zvao bi ga, e ti po kome je gospodar objavio, kaže, kur'anske ajete. I ukorio me. Tako bi se prema njemu opodio kasnije. Jednom postupio samo na taj način. I gospodar ga kori da ti i ja učimo te ajete i generacije do sudnjega dana. Kaj Allaho poslanik se najljepšo godio prema drugim ljudima. I to treba da uzmemo kao ibret i poruku. Još jedan detalj htio bih da podijelim sa vama. A tiče se koliko je važno imati pravac. Koliko je važno. Mi znamo kada čovjek obavlja namaz. Pa imamo fikski propis gdje bi čovjek kada bi okrenuo svoja prsa od kible. Dakle, kada bi se zarotirao ako je kibla tamo, ako bi se okrenuo prema ovom zidu toku namaza, ako bi svoja prsa okrenuo, njegov namaz bi bio pokvar. Ako bi dakle promijenio svojim tijelom smjer kibli, njegov namaz bi bio pokvar. Zato što gospodar naređuje, ako znamo smjer kibli, da moramo biti okrenuti prema tome smjeru. Ti možeš možda skrušenije obaviti namaz okrenut kontra. Možeš možda duže učiti na namaz. Ali pravilo je pravilo. Moraš se okrenuti u smjeru kibli. Što nam indirektno govori, u životu je veoma važno imati smjer kojim se krećeš. Veoma važno imati putanju kojom ideš. Znamo šta se desilo s onima koji nisu Allaha poslušali i sa gospodarom zavjet prekršili. Šta kaže gospodar za njih? Oni su lutali. Musa onar. Lutali su. Nigdje znaka, nigdje puta, nigdje zabranjenog skretanja, nigdje jednosmjerne ulice, ništa. Luta. Ne zna je lošo da je pošao. Onaj koji ima jasan cilj ispred sebe postavljen. Da završim fakultet, da završim ovo, da se oženim, da se udam i tako dalje. Ide ka tom cilju. Bori se da dođe do njega. Prelazi preko prepreka. I gospodar mu otvara puteve. Tako postupa pravi mumin, vjernik, vjernica. Završit ću sa jednom mudrošću. Gdje su našeg velikog alima Ebu Hanifu pitali. Šta misliš o čovjeku koji ne želi džennet, a nije ga strah džehennemske vatre? Šta misliš o čovjeku koji ne želi džennet, a nije ga, kaže, strah džehennemske vatre? Kaže Ebu Hanife, ja mislim da je to pravi vjernik. Ja mislim da je to pravi vjernik. Pa kada su ga pitali za objašnjenje, kaže on, pravi vjernik ne želi džennet, nego želi Allahovo zadovoljstvo. Može džennet i da ne postoji. Ali ti kad imaš za Allahovo zadovoljstvo, to je tvoj džennet. I kaže, pravi vjernik se ne boji vatri, ne boji se džehennema, nego se boji svoj gospodar. E to je ono gdje mi moramo graditi našu vezu. Da imamo svijest o našem plemenitom gospodaru. Da vjerujemo u njega, da vjerujemo njemu. Da sve što radimo, radimo samo radi njegovog zadovoljstva.
takve osobe će Bog Allah nagraditi, smilovat se im i uvesti u džennet ako Bog da. Molim gospodara da nam oprosti naše grijehe, da nas učene svoje milošće uvede. Kulu kao li hada, ves takfiru Allahe li valeku. Proučit ćemo dobro. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodaru naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, a nemoj nas kazati. Molimo te, gospodara, podari nam svako dobro na ovome i na budućem svijetu i zaštiti nas džehennemske vatre. Molimo te, gospodaru, za svako dobro za koje te molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Gospodaru, zaštiti nas od svakog zla za koje od tebe utočiš i tražio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Molimo te, gospodara, oprosti nam naše grijehe. Molimo te, gospodara, smiluj nam se nama prisutnima i našim odsutnima. Molimo te, gospodara, da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, gospodara, da Kur'an učimo, da Kur'an u svojim životima živimo i da nas drugi po Kur'anu prepoznaju. Molimo te, gospodara, podari nam korisno znanje od kojih ćemo, ako bude, imati koristi na ovome da budućem svijetu. Molimo te, gospodara, zaštiti nas od znanja od kojih koristi nema. Molimo te, gospodara, podari nam bereket u našem znanju. Molimo te, gospodara, podari nam snagu ustrajnosti, pa da ustrajni budemo na činjenju dobrih djela. Molimo te, gospodara, da budemo dostojanstveni u nošenju bajraka islama na ovim prostorima. Molimo te, gospodara, podari nam bereket u našim životima, našim porodicama. Molimo te, gospodara, podari nam zdravlje i daj nam da ga iskoristimo prije bolesti. Molimo te, gospodaru, učini da slobodno vrijeme svoje iskoristimo prije zauzetosti. Molimo te, gospodaru, da svoju mladost iskoristimo prije starosti. Molimo te, gospodaru, da ti sa nama budeš zadovoljan. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.